Tako je, lijepi pozdrav sa Trga Dražena Petrovića. Ovdje sam u društvu ekipe koja će sudjelovati na Europskim sveučilišnim igrama 2016. Zagreb-Rijeka. Najprije Gordan Kožulj iz organizacijskog odbora. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Gordane, samo nekoliko riječi, već smo predstavljali Europske sveučilišne igre za Dobro jutro Hrvatska, ali evo samo kratki podsjetnik. U 7. mjesecu 2016. održit će se Europske sveučilišne igre, to je kontinentalna univerzijada, ajmo je tako nazvati, gdje će u Zagrebu i Rijeci sudjelovati preko 5000 natjecatelja sa 300-tinjak sveučilišta diljem Europe, odnosno od 40-tak zemalja. Spomenuli ste univerzijadu, pa onda evo 30 godina, pamtim onu iz 87. Vi ste volontirali tamo, kako je bilo? Je, 10 godina, već sam se tada bavio ozbiljno plivanjem i volontirao sam na plivalištu na Mladosti. Tada i ta cijela i kompleks Jaruna i Mladosti izgrađen, bilo je veliki događaj za sve nas. Ja sam nosio košare na natjecanju plivačima koji su plivali svoje utrke i bilo je za mene jedno veliko zanimljivo iskustvo vidjeti kako međunarodni plivači nastupaju. Tada su bilo nekoliko velikih, na primjer, američkih i japanskih zvijezda. Ovo će biti jednako impozantan događaj, nadam se da ćemo njega pamtiti možda i više od 30 godina. Ako ništa i po maskoti, evo Hrki je s nama, zašto ste odabrali baš Hrkija, Hrčka? Pa zapravo javnost je odabrala Hrčka, a vrlo je znamenito zapravo da su njega i odabrali, upravo predstavlja studentski sport. Hrčak nije grabežljivac, dominantna životinja koja želi nekog zdrobiti, pobijediti. On samo želi sudjelovati, jedna pitoma životinja koja pokazuje da je važno sudjelovati, a isto tako i to onaj naš kućni ljubimac koji se stalno vrti u krugu, trčkara i na ovaj način također pokazuje da je važno sudjelovati, baviti se sportom i rekreirati se. Hvala, pravi atletičar. Idemo i do nekoga koordinira volonterima. Ivana Aničić, dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama. Evo za početak tražite 2000 volontera. Točno. I to ne samo iz Hrvatske nego i svih zemalja koji će sudjelovati. Koji su uvjeti, odnosno koje predispozicije netko mora imati da bi postao volonter? Zapravo vrlo je jednostavno. Dakle, moraju biti samo stariji od 15 godina i moraju htjeti volontirati. Nemamo nikakve posebne uvjete. Sve informacije o čemu i kako mogu, dakle, mogu naći na našim stranicama www.eug2016.com. Evo i Reku ćemo upoznati, ona nam je došla iz Mađarske. Good morning. Good morning. Došla je ovdje kako bi volontirala. So how long are you here in Croatia and what do you do? Well, we joined the team in September with the European Volunteer Services and we're going to stay for a year to help in the organizing committee. Yeah. Evo, tu je već neko vrijeme, pomaže u organizaciji. Do you like it here in Croatia? Oh, yeah, of course. Yeah. Naravno da je lijepo. Ivana, još jedno pitanje. Što se još može osim organizacijskog dijela za volontere osigurati da tu rade? Oni mogu raditi dakle, na raznim volonterskim pozicijama. Kao, dakle, tijekom igre imamo već preko 20 pozicija kao što su domaćini timova. To je znači nekakav link između organizatora i timova. Mogu biti u medijima, mogu biti kao fotografi, kao pomoć u sportskim borilištima, što nam je nekako i najbitnije s obzirom da je 23 različita sporta koje organiziramo i to je otprilike, dakle, vjerujem da će svatko naći nešto što ga više interesira. Bitno je samo zapravo reći da nisu samo studenti oni koji bi se mogli prijaviti, nego su prijave otvorene za apsolutno sve, kažem samo da su stariji od 15 godina. Evo za Reku i sve slične koji će doći iz stranih zemalja, osigurali ste smještaj? Naravno, dakle, za svih njih biti će osiguran smještaj, za sve volontere imati ćemo osiguranu prehranu, lokalni prijevoz, ali upravo to što je bitno, dakle, svi će imati smještaj ako su izvan Zagreba, odnosno Rijeke. Gordana, još jedno pitanje samo za kraj. Možda će se studentima ovo višestruko isplatiti? Pregovarate nešto možda da dobiju neke dodatne bodove radi volontiranja? Pa je, razgovaramo aktivno. Naši partneri su sveučilište u Zagrebu i sveučilište u Rijeci. S njima razgovaramo o mogućnostima ECTS bodova, ali svakako očekujemo da će dobivati potpise za sudjelovanje na volonterima za predmete tjelesne i zdravstvene kulture. Na taj način će im se olakšati da participiraju, sudjeluju u ovom sportskom eventu i na neki način dobivaju kvalitetni feedback da bi mogli onda polagati svoje ispite. Evo, hvala vam lijepo. Priključite se u volontere. Tko zna, možda se i zaljubite u neki od sportova koji se nude, pa postignu uspjeh kao i vi, Gordane. Sretno, naravno, svima koji će se natjecati, a vi se javite za volontiranje ako imate vremena i volje. Lijepi pozdrav.